U gustoj šumi kraj bistrije rijeke živjela je vjeverica Verica. Bila je poznata po svojoj veseloj naravi, ali još više po tome što je cijelo ljeto sakupljala orahe, žireve i lješteve i slagala ih pažljivo u svoju duplju visoko na drvetu. Zima zna biti duga, govorila je Verica, pa je najbolje biti spreman. Dok su druge životinje uživale u igri i odmoru, Verica je neumorno radila. Ali nije se žalila. Radovala se što će zimi moći sve gostiti. Jednog hladnog jutra, dok je šuma uveliko bila prekrivena snijegom, pokuca na Veričina vrata zec Zvonko, promrzlih ušiju i praznog stomaka. Verice draga, izgubio sam sve zalihe kad mi je jazbinu prekrio snijeg. Imaš li možda nešto da podijeliš sa mnom? Verica mu se samo nasmiješi. Naravno, Zvonko, dođi, ugrij se i pojedimo zajedno oraščiće. Sutradan dođe dabar Dule, mokar do kože jer mu se brana srušila pod težinom snijega i leda. Nemam više ni skloništa ni hrane, reče dabar. Verica nije ni trepnula. Dule, uvijek si znao pomoći drugima. Sada si ti gost kod mene. Za njim stigne i divlje prase Brundo, sav blatnjar i glave. Moje skrovište je zatrpano, nigdje više ne mogu da kopam. Verica odmah donese tople žireve i napravi mu mjesto pored kamina. Na kraju dođe i ris Rina, ponosna i samotna. Nije bila navikla da traži pomoć, ali ovoga puta stidljivo reče: mislila sam da ću biti jaka i sama, ali noći su hladne, mogu li i ja sa vama? Verica joj nježno pominuje šalu. Svi smo ovdje prijatelji, uđi, ima mjesta za svakoga. I tako je Veričina duplja postala najtoplije mjesto u šumi, puna smijeha, priča i mirisa orašastih poslastica. Niko nije bio gladan, niti usane. A kad je proljeće stiglo, Zvonko je iskopao novu jazbinu, Dule je obnovio svoju branu, Brundo je pronašao novu lokvu, a Rina je ukrasila novo gnijezdo visoko na drvetu. Poslije završenih poslova, drugari su se još jednom okupili kako bi zajedno uživali u orašastim plodovima i svi od reda su se zahvalili Verici i potom su otišli u šumu. I nikada više nijedna zima nije prošla bez okupljanja kod Verice.